obitelji poginulih i nestalih hrvatskih branitelja, poštovani i dragi suborci, poštovani načelniče, domaćine ovdje, najteže je govoriti u svome mjestu. Ja se odlučio večeras, neću govoriti, samo ću reći tko je sve od nas ovdje, zato što ova promocija će biti posebna, najavljujem, znači, zato ja neću govoriti najznačajniji govora što se tiče hrvatskog naroda na prostorima Herceg Bosne, 21 minuta, pripremio sam govore predsjednika svih Hrvata, doktora Franje Tuđmana i ratnog ministra obrane Gojka Šuška. Iz tih govora ćete vidjeti gdje smo danas, koja je politika bila tada tu, ali za mene posebno posjeć je upravo ovdje bio moj 5A razred, pokojna Kata Ljubić, kasnije Žulj, bila mi razrednica, tu je negdje bila, zadnja je bila 5C, Anić bio u toj zadnjoj, ja sam bio A pa BC, učionica moja je bila ovdje, to je neki davno, 60 i nekih godina, puno toga. Znači, Posušje ima, po meni, slabo vi to promovirate, ali evo, vidit ćemo od vas mladih koji nastavljate dalje, ima jednu veliku ulogu u stvaranju slobodne nezavisne Hrvatske države. U Posušju je od 10.11.1993. godine bilo sjedište Ministarstva obrane Hrvatske Republike Herceg Bosne, znači na prostorima Herceg Bosne, i glavni stožer tamo gdje je sada Ministarstvo gospodarstva, a zgrada rudnika Boksita bilo je Ministarstvo obrane. Sjedište zrakoplovstva je bilo ovdje preko puta u pošti, i kada je predsjednik Tuđman donio 8.11.1993. godine poslao nas, ja sam tada dao mi je vojnu policiju, u Hrvatskoj je bio zapovjednik vojne policije Mate Laušić, njegov zamjenik Marijan Biškić, ali Marijan je tada preuzeo, bio je pomoćnik ovdje ministra za SIS i vojnu policiju i sve ostalo. Tada je predsjednik rekao, Lašansko-Lepenička dolina ne smije pasti po cijenu sankcija Republici Hrvatskoj, odte gore dolje, napravite red, ta hajdučija koja se stvara dolje, jer smo imali seoske love koji su čak presrtali konvoje i sve ostalo, ako se sjećate u Posušju gore, najelitniju postrojbu, u to vrijeme mi smo uhapsili zapovjednika i postrojbu i počeo se zavoditi red. Do tada su bile operativne zone, a od 10.11. pripremalo se, početkom 1994. godine, stvorena su zborna područja, pa vam ja čestitam, znači 30. obljetnicu, ali operativne zone, a zborno područje može se tek, znači, za 2 godine, jer početkom 1994. godine, za toga je potpisan Vašingtonski sporazum, i to je prava 30. obljetnica zbornog područja, a operativne zone, meni je 31 godina, Plitvica već prošla krvavi Uskrs. Znači, jučer ja sam bio u Mostaru koji je bio, gledate, pratite. Prvi konvoj naoružanja je došao u Posušje, ne vidim ga tu, Miro Kovač, ali vidim, evo, Titana i ove koji su tada bili u vlasti, primio. Onda pojedinci naši tu, koji su kritizirali Čiru Grubišća i meni, zašto se doveli oružje u Posušje, vi navlačite na nas kao nered. Mi imamo svog ministra ovdje, kakav Šušak, Šušak biti nije počeo tada, on je 18.9. postao ministara, bio zamjenik ministra obrane, nam je ministar Jerko Doko, vrate to oružje odakle ste dovezli. Znači, susretali smo se mi sa neugodnim stvarima tada i hvala Bogu nismo više u Posušje ni dovozili. Tada je u tome sad grad vi osnijeme transa kladnjače, ali ja imam popis svaka sitnica originale izletnica. Znači, u to vrijeme, imali smo u općini sada, ja evo dođem put izvati kakav rodni list, ali nisam službeno, ja ne znam uopće kako izgleda način, nijednoga ured, jer nikad me nitko nije pozvao 2000. godine. Očito umrli presinu, tu ima je ministar Šušak, pa onda tako i mene, gurlom ne zviladu, ja ne zamjeram ništa, ali to je tako. Znači u općini, dolje u podrumu, tu je bio taj sastanak, drugi konvoj, prva vojarna koja je pala, Duboki Jarak, dovezli smo, ne vidim ovdje, vidim moga prijatelja imenjaka Grizelja Ljubu iz Gruda, ali tada je bio Jozo Marić, Mate Boban, Majić Petar i Majić Tiho. I mene su sačekali nacisti prvi i kažu oni,
Mate je poslao da kumo ide na oružanje, mi idemo sa 20 šlepera i to, ide u Krude i ja kore ne dolazi u Krude, pobit ćemo se, bit će u Kosuće. Jedni drugi se boje primiti to. To je bilo negdje 20.9.1991. Znači opet nije 30 godina, nego 31 godina. Još za malo. Naravno, mi došli u Imotski, tada nismo imali mobitel, ništa. U Imotskom ministar pokojni je tada poslao depešu, njegova šefca kabineta Dunja Zlović, supruga generala Ante Gotovine, glavna tajnica Brankica Leko Pušić sa Ledinca, znači manje više sve je vezano ovdje, Dunja je tu negdje kod Vrgovca. I poruka je da vozimo u Krude. Ja Matu Bobana, moram priznam, nisam dobro ni poznavao, pa znam da mu je bila Dijana tajnica i jedna gospođa, sad je navodno je suprug umro, plava, ja ne znam da li kod imenjaka Ljube, Jozi Marić onda bila, oni se skupili, Mate kolno preko koljena stavio i prvo na oružanje, znači službeno, ovo smo mi dovezli prije nego su padala gojarne u Grudama, u Duvanjsku stanicu i ja ću o tome objavljivati knjige, ali neću još iz razloga što tu moram objaviti istinu. Pa onda ovi povjesničari koji pišu sada pa se sjećaju pa se ne sjećaju, oni će morati svoje paliti. Znači ćemo objaviti istinu ili ću kad umre da se ne objavi ništa, nemam puno materijala na 100-150 registratora, znači svake sitnice istine, sve tajne na tajnama, ministra obrane Gojka Šuška, jer sam bio lijeva i desna ruka, ja ću napisati, ali najvratnije zaživa, neću da se objavi. Mora se objaviti onda prava istina, sve kako je bilo. Svaki tjedan dana je dolazio ratni ministar obrane Gojko Šušak u Posušje. Iz moje kuće na Božić 97. je otišao i tu me boli srce najviše, dobio je ulicu Posušu, gdje ima 5-6 kuća. Ali bi trebala biti baš ta ulica u kojoj je spavao 10 puta, ne samo on, nego i ratni načelnik glavnog stožera Janko Bobetko, pa i onda kad smo izgubili onih 5 na Vran Planini, jedan Posušjak Begić, pokojni trojica iz specijalne policije, Zbiljski, Jakovljević, Krizmanić, Krešo Supina iz vojne policije, rođeni Zagrebčani, na Vran Planini i Begić Đuđanović, znači na Vran Planini kad su nas se ugušili, tada Janko spavao kod mene, spavao je na Pidriš, kad smo preuzeli svu kontrolu. Kad smo preuzimali, vraćat ću se, glavni stožer, načelnik je bio tada pokojni Praljak, njegov zamjenik Tolo, a ministar obrane u biti predstojnik ureda, jer brkate neke stvari. Tada su bili, dok je bila Hrvatska zajednica, predstojnik ureda za obranu. Nije se zvalo ministar. Kad je osnovano ministarstvo, tada je bio Perica Ljubić, moj prijatelj, porijeklom Posušjak, ali evo, ovo ću završiti kako je bilo, ja sam pokupio sve te njihove papire, kompjutere, od njega Posušje, tako je nestao stožer, ali imao sam blagoslov od Franje Tuđmana i Gojka Šuška, ostali su oni kao načelnici, mi ih smijenili i od 10.11. general Ante Roso je prvi načelnik glavnog stožera Hrvatskog vijeća obrane Hrvatske republike Herceg Bosne. Znači prije je bio predstavnik za obranu, a onda nastaje ministarstvo. Onda postaje Perica Jukić, ministar obrane, a onda kad smo oslobodili dio, jer smo gubili mi do tada, svaki načelnik općine je imao svoju vojsku, mislim svoju zapovjednik, najviši je bio civilna vlast, takav je bio ustroj, pa na sutrašnji dan idemo na Kupres, upravo da se prisjetimo, jer 3 dana prije nego je Kupres pao 10. travnja, Gojko Šušak, mi smo bili, sjećam se vrlo dobro u Dunjacima, otišli smo gore Lovačka kuća, u vrhu jedna lada je bila, 3-4 su njih onda ostala, izgubili su glave četnika i sve ostalo, pa oni tenkovi koji su otišli prema Kujače, ne može cesta doći do Makarbijata, to trebao najbolje znati, do Glamoča, oni su ostali šumi, to su oni tenkovi što su naši ovdje svi pričali da su došli iz zemlje, neki tenkovi iz podzemlja, nisu, nego su samo vratili, zato smo 10. ali nismo imali ništa, ali sam ja 9. dovezao protooklop RPG-7 SPG-9, nitko s tim nije znao rukovat SPG-9, nego 5. gardijska brigada, kapular, odnosno tada je bila 304. Vukovarska, i oni u Grudama, panika je, na Kupresu je teško, to je 9. Ja dolazim u Šujicu, tamo neki šeširđija, galamđija, preko mosta, ja kada iz tovar, evo mi moramo u Zagreb,
A to je bio general Dražen Milić, vidio se ga večeras tu. Znači ja ga tek nakon 3 godine sjetio se da je to Dražen Milić, nisam znao, ko će znati ko je tada Dražen Milić, ko je sve ostalo. Naš pokojni doktor Jurić je bio u gore ono kad ide, znači gdje su one farme, do tud smo otišli. Prije, 5.6. u biti 5. smo naša sloboda, 10. i pada, 9. taj konvoj, kad se ja vozim put Bokanjca od Zadra prema, prema Zagrebu, susretnemo Ćiru Grubišića, Antu Rosu, Janka Bobetka, Milana Kovača i tada je pao Kupres, a Franjo Tuđman je poslao Janka na južno. Mi govorimo bojište, on je pisao bojište u Ploče, odnosno imenovani su prvi zapovjednici na prostorima Herceg Bosne, tadašnje Hrvatske zajednice. To su sami početci, ali ja vas hoću podsjetiti, vas sve koji su od početka bili u Tomislavgrad, znači Kapular, zapovjednik Tomislavgradske. Srnjac je bio zapovjednik tada kako se zvala operativna zona, u Livno, Čiro je za PD, a Ante Roso preuzima zapovjedništvo u Livnu. 25. travnja 1992. Gotovina mijenja Rosu, on preuzima u Livnu, dolazi jedan Škorić i Falcone, oni su iz Pule, dolazi doma se pokazni, nije rekao tada predsjedniku Tuđmanu za onaj zrakoplov koji je raketirao Banske dvore, on jedino znao informaciju, on je kuvao Ante Gotovinu kavu. Znači polagao ispit, on sad priča da znate, ne mislim, to je prava istina oko toga. Znači kako je bilo u Mostaru 10. travnja, i zato je Petar Zelenika primio ovo, jer sam mu ja donio, ako ovdje nema, ako je dio dokumentacije zapaljen, ako je falsificiran, ja imam originale. 10. travnja 1992. Mate Boban imenuje Petra Zeleniku za obranu grada Mostara. 29. travnja 1992. godine Alija Izetbegović povjerava Petru Zeleniku HVO, ne Petru, da obrani Mostar, ima 10 njihovih potpisa, to skriva i oni koji zmija noge muslimani. Znači sve je bilo. Onda postaje zapovjednik Zdrav Panova, tu je već raz, zato sam pokuzao sve zapovjednike. Zapovjednik prvi u svibnju mjesecu 1992. Mostar, Čapina, Čitluk, Široki Brijeg, znači prvi zapovjednik, tada je prije bio Praljak, a tada je Janko posminiva, sve je Janko to pisao, Zdravko Andabak, njega je naslijedio pokojni Drago Poljak, a pokojnog Drago Poljaka, pokojni jučer mu je bila obljenica tu, pozdravljam posebno neku suprugu Maju, general Mića Lasić, i tako je to bilo. Onda je Mića postao zamjenik načelnika glavnog stožera HVO-a povodio Kosu, kada je Blaškić bio načelnik glavnog stožera. To je tako mijenjanje, znači da vas ne opterećujem oko toga kako je bilo, ali meni je drago da iz Novog Rodnog Posušja krenulo sve za Oluju. Zato ove poslanice koje vam dijelim, znači u njima piše Hrvatske snage broje 23.900 vojnika. Naćete tamo gdje piše. Od toga 11.500 pripadnika Hrvatskog vijeća obrane, 12.400 pripadnika Hrvatske vojske. To vam je evanđelje. To su ovi komunisti kad su došli 2000. godine, uništili sve. Ja sam otiskao 10.000, ne znam li tu Zet Nikola došao, Grafoti se puni će otiskati još 10, pa dijelimo po cijeloj Hrvatskoj da zna istinu. Ali tu u toj knjižici malo, to je Oba doma sabora što se obratio predsjednik Tuđman, pažljivo je pročitajte, stalno Tuđman govori o hrvatskom narodu i u Bosni i Hercegovini, jer on bio predsjednik svih Hrvata, kao da je rekao jučer i Milanović, da on imaš predsjednik. Znači, pustimo mi Džemakir i u gori što oni vrškaju, da nije bilo takvog ustroja, onda ne bi bilo ovdje hrvatskog naroda, ne bi mačka ostala na prostorima Hercegovine ovdje gdje Hrvati žive. I Tuđman tu kaže, ali od ukupno poginulih 23.492, ako se sjećate i Karamarka i Plenkovića, svi ti moji prijatelji, oni kažu 15, da, 15.000 ima u Svetoj Mati Slobode crkve, sam kao pomoćnik ministra za graditeljstvo, podavno je uprava bila za graditeljstvo, za gospodarenje, ima imena, ali od tih 15.000 više je HVO nego HVO, HVO. Je samo 5.800 Krešić, general koji je bio pomoćnik ministra za personalne, izvadio Tuđmanu podatke.
Sa nestalim, sa svim je 23.492. Pa ne znam otkud on dolaze do te brojke, svi ti naši predsjednici, nažalost moje stranke, tome boli srce, lupaju bezvezne gluposti, pričaju, nek odu pročitat tamo pa ćete vidjeti Čamin, Hazi, ne znam i ja, u Derventi tri brata muslimana, jer je gore bilo drukčije ratište, poginuli u obranu hrvatskih prostora Bosanske Posavine. Znači, po trojica, ovdje je bilo drukčiji narod, drukčija relacija, tu su ratovali, nažalost, više je poginulih pripadnika Hrvatskog vijeća obrane od armije takozvane BiH, nego od vojske takozvane Republike Srpske. Pa kad je bilo klanje, kad su klali Hrvate, mudžahedini u Travniku, onda smo preko Srba izveli, preko Vlašća i Banja Luke, a s njima ratujemo u Hrvatskoj, to je to što je to, znači, ja bih mogao držati, neću, ali pravu istinu, pa je Gojko Šušak potpisao 5000 da je se smjestiti u Istru. Ko danas o tome zna? Nitko ništa. Ali ja papirujem tu slučaju, znači, dati mi javnost. I zato je Zoran Milanović, koji ja sam mislio nikad neću pružiti ruke, neću nikad otići kod njega. Ali prvi put kad sam bio, bilo nas 12 generala, ratni hrvatski. Kakav je predsjednik? On je tri puta odgađao, ja nisam htio ići. Marko, moj prijatelj, me molio, hoće Zoka da ti dođeš. Šta će sa mnom, ja sam HDZ-ovac, on je čvrsti, ne ovaj briselski HDZ-ovac, on tuđu. Znači mi imamo dva HDZ-a u Hrvatskoj. I HDZ Bosne i Hercegovine do 2000. godine bio kćer HDZ-a Hrvatske. Te Jelavić, poslije smrti predsjednika Tuđmana, tada kada je prvi put bio, znači, gore na sastancima i to je to gore, onda je HDZ odvojio se. HDZ, ovdje je to bilo i kompletno vojska ovdje, glavni stožer ministarstva obrane, došao je ministar Vlado Šoj, pa ga pozdravljam, on je bio kao da ustrojite u Hrvatskoj još jednu zbornu buduće. Tako je se gledalo to. Nijedno poteza Vlado Šoj kao ministar Hrvatske kuke Herceg-Bosne obrane nije povukao da nije pitao Čifa, šefa. A Čif je predsjednik, a šef je Gojko Šušak. Sve su ostali ministri bili tetke. Samo jedan bio ministar obrane.